Slava, hvala gospodinu da se možemo naći ponovo blagovanje gospodine večere, koja je ipak jedan poseban trenutak u našim životima, ili bi bar trebala biti. I obično se uvijek čitaju isti reci, mi ćemo ovaj put pročitati iz 1. Korinčanima iz 11. poglavlja, nekoliko redaka, od 23. do 32. redka. Pa kaže, gospodin Isus one noći u kojoj je bio predan, uze kruh i zahvalivši, razlomi ga i reče, ovo je tijelo moje za vas, ovo činite na moj spomen. Tako i čašu po večeri govoreći, ova je čaša novi savez u mojoj krvi, ovo činite kada god pijete na moj spomen. Doista, kada god jedete ovaj kruh i pijete čašu, gospodnju smrt navješćujete dok on ne dođe. Ko dakle nedostojno jede ovaj kruh ili pije na gospodnju čašu, kriv je u odnosu na gospodnje tijelo i krv. Zato neka čovjek ispituje sama sebe i onda neka jede kruh i pije iz čaše. Jer ko jede i pije, sud sebi jede i pije. Ako ne razlikuje tijela gospodnjeg od obične hrane. Zato su među vama mnogi slabi i bolesni i preminuše mnogi. Jer kad bismo sami sebe sudili, ne bismo bili suđeni. Ali kad nam sudi gospodin, kazni nas da ne budemo osuđeni sa svijetom. Prvo što vidimo i što je bitno, da je gospodnja večera Isusova zapovjed. I to zapovjed upućena svima koji vjeruju. Svima koji su djeca Božja, koji su na novo rođeni. To je kruh uspomene na tijelo Isusovo koje je razapeto na križu. A također je i čaša krvnog saveza s njim. I ova rečenica je namjerno ovako sastavljena. To je kruh uspomene i čaša krvnog saveza. Što vam hoću reći? Gospodnja je večera smrtno ozbiljna stvar. Toliko ozbiljna da naš život ovisi o njoj. Možda zvuči čudno. Možda vam se čini kao pretjerivanje. Ali ajmo pretpostaviti za trenutak i nešto drugo, jednu drugu mogućnost. A što ako mi zapravo ne razumijemo dobro bit gospodnje večera? Što ako na ovaj čin gledamo religiozno umjesto praktično? Zato je dobro da ispitamo što nam pismo stvarno govori o tome, pa će se možda neke misli i same nametnuti. Naprimjer, kršćanske religije, one vole govoriti o gospodnjoj večeri kao sakramentu. Time naglasak stavljaju na tajnu i obavijaju taj čin velom mistike. Ali Isus nije bio mistik. Nekim religijama nije ni to dovoljno. Nije dosta da ceremonija ima neku blagu notu tajne koju ljudi vole. Oni žele više. Treba im dublje, treba im jače iskustvo i da bi ga izazvale, neke pribjegavaju objašnjenjima koje zvuče poput magije. Transustancijacija je jedna od tih stvari. Rimska crkva je napravila od Euharistije magičan događaj. Svećenik svaki put iznova prinosi žrtvu, a žrtvu koja je već jedan put zauvijek prinesena. On je ponovo prinosi i ta njihova hostija na nekakav nadnaravan način, oni kažu, mijenja svoju bit i magično, ali sasvim nevidljivo, postaje, kako kažu, pravo tijelo Isusa Krista. Jer to nije žalostno, bilo bi smiješno. Međutim, milijuni vjernika iskreno vjeruju u to. Probajte reći, dobit ćete. Možda i ponos. Ja probam. Gledajte, njima ne smeta što im se servira neki lažni Krist. Niti što im je uskraćeno blagovat od vina. To mi uvijek bilo šokavno. Kako to? Oni gledaju tog svećenika koji uzima od kruha i vine, uzimaju tu hostijicu, a vina i ne da. Gledajte,
Kad usporedite biblijski tekst, onda vidite da njihova verzija gospodnje večere bitno odudara od biblijskog teksta. I na kraju krajeva od onoga na što smo pozvali. To su, meni su to bitne stvari, to su drastične razlike. Pazite, sjetite se šta Pavao kaže. Neki su bolesni zbog toga, neki umiru. A oni onda rade cirkus od tako važne stvari. A s druge strane, imamo kod kršćana reformirane baštine, ne svih, nego kod nekih, imamo da su pomiri u drugu krajnost. Pa onda svode gospodnju večeru na puku uspomenu, koja se mehanički ponavlja, koja nema ničeg nadara. Međutim, to vam odudara od biblijskog teksta. Pa čitajte, pogledajte, pa ćete vidjeti to. I ovo ne stoji. Gospodnja večera definitivno nije samo čin sjećanja. Iako se njome prisjećamo gospodinova žrtva. Ona je puno više od toga. Imamo mi i treći pogled na gospodnju večeru, koja također taj čin smatra sakramentom, ali ne mistificira. Možda je tako stanovište i bliže izvornoj biblijskoj misli. Ovo sad ostavljam svakome od nas da istraži, da dozvoli na gospodin, pokaže što je stvarno istina. Jer nema mjesta misticizmu. Ajmo onda vidjeti što nam pismo stvarno govori o gospodnje večeri. Prvo, gospodnja večera je čin koji navješuje gospodinovu smrt sve do njegovog dolaska. Znači, citiramo pismo. A zašto navješćivati nešto što se već dogodilo? Prije svega, zato da se ne bi zaboravili. Zatim, zbog onih među nama koji su novi u vjeri. Onda, to je svjedočanstvo za one koji još ne vjeruju. Osim toga, pismo nam kaže jasno da s time se navješćuje Isus u ponovni dolazak. A to nam opet prisvješćuje jednu činjenicu, da Isus nije samo umro, nego je uskrsao. On je treći dan uskrsao. Dakle, on je pobjedio smrt. Dakle, mi navještamo istinu kako smrt više ne vlada nad Isusom, ali ni nad onima koji su njegovi. To je radosna vijest. Druga stvar, gospodnja večera je svet, svečan, ali i radostan čin koji nas obavezuje. I ono isto puno toga rečeno. Prije svega, gospodnja večera je zapovjeđena. Znači, nije stvar izbora, nije stvar naše dobre volje, to je zapovjed. Način na koji treba biti prakticiran je definirao sam gospodin. Nije puno pričao šta treba, pokazao je primjerom i rekao nekoliko riječi i to je dovoljno. Važno je razumjeti da je to svet čin. Jer mi sa tim činom pristupamo svetom Bogu, koji od nas traži da mi budemo sveti. Ona je također i svećan čin. A svećanom činu pristupamo sa najvećom ozbiljnošću i pažnjom. Ujedno je to i radostan čin. Jer mu pristupamo sa radošću zbog Isusove pobjede na smrću i na grijehu. Jer nam je ta smrt i pobjeda nad smrću širom otvorila dotak zatvorena vrata neba. To je razlog da se radujemo. Znači, za nas je gospodnja večera nije oplakivanje gospodina, nego radost zbog pobjede na smrti i nad grijehom. Zbog slobode koje smo dobili u Kristu. To je sve gospodnja večera. A zbog toga gospodnja večeri moramo pristupiti dostojno. Promotrite ovaj redak koji smo pročitali. Ko dakle nedostojno jede ovaj kruh ili pije gospodnju čašu, kriv je u odnosu na gospodnje tijelo i krv. Kriv. Međutim, prije riječi kriv, opažamo još jednu riječ, jako bitno. Nedostojno. Gledajte, ovo je jedan duboko intiman čin. I on je namijenjen samo isključivo djeci Božje. Znači, u njemu nema mjesta za nevjernike, niti za religiozne kršćane. Tako pismo kaže. Znači, ako nisi na novo rođen, nemaš pravo učestvovati u gospodnjoj večeri, jer si zbog svojih grijeha koji te već osuđuju, nedostojan pristupi Bogu. Nisi opravdan. I pristupimo možemo samo opravdani po Isusu Kristu. Zato se ovo pitanje dostojnosti odnosi i na novorođene kršćane.
Jer i naravno kršćani moraju pristupiti gospodnjoj večeri dostojno. Dakle, kad pristupamo, trebamo biti opravdani od grijeha. A mi svi isto griješimo. Mi nismo savršeni pa da ne napravimo nikakvu pogrešku, grijeh ili nešto. Svi mi u svakom danu počinimo poneki grijeh, iako to ne želimo, iako bi htjeli biti izuzeti od toga, ali smo ljudi, grešni smo, slabi smo i dešavamo se. Znači, prije dolaska na gospodnju večeru mi taj teret moramo ostaviti iza sebe, izmiriti se sa gospodinom, iskajati se za ono što nam se desilo. I gospodin je duboko svjestan da to nije naša želja i da je nama krivo, tako nam je oprašta. Znači, mi možemo bez problema doći čisti i opravdani blagovati gospodnju večeru. Čak i ako nismo, možemo to napraviti sad. Dakle, nema zapreke da očistimo svoje srce prije nego što pristupimo. To je dio te svetosti i ozbiljnosti koja je tražena od nas. Gledajte, da bi mi to sve mogli napraviti, pismo nas poziva da ispitujemo sami sebe i tek onda smijemo uzeti od kruha i pit od vina. Znači, to nije doći, sad ćemo mi to obaviti, kao da smo išli sad napraviti večer. Ne, to je sveti čin. Nema ništa mistično u tome, a to je sveti čin, to je ozbiljni čin. Prije nego što pristupimo gospodnjem stolu, mi trebamo ispitati jesmo li počinili neki grijeh za koji se možda nismo pokajali i s kojega se nismo odrekli. Također se moramo ispitati još nešto. Jesmo li možda u svađi ili u nekom neprijateljskom odnosu s nekim? Jesmo li možda i nesvjesni toga da smo negdje nekoga povrijedili, da nismo to poravnali? Pogotovo pismo kaže brata ili sestru. Također, trebamo ispitati svoje srce, pristupamo li mi gospodinu stolu čista srca. Kakvi su naši motivi, želje, šta je u nama? Jer vidjeli smo, cijeli tjedan svijet nastoji progurat se u naše srce i nastoji nas zatrovat, svi bi svačili da bi istjerali tu svetost iz nas. A mi se posvećenjem borimo protiv toga i zato nam je bitno da dođemo posvećeni. I naravno, sad kad smo došli do toga, onda moramo reći da nije sramota i ne uzeti gospodnju večeru. Međutim, gledajte, ako imamo nešto što načišćuje naše srce, ako se toga nismo uspjeli odreći, ako nismo uspjeli dobiti mir u srcu prije uzimanja gospodnje večere, onda je bolje da ga ne uzmemo. Ali ne da to bude, da dozvolimo da budemo prevarani pa da ne uzimamo kontinuirano. Ne. Da pače. Nekad je bolje, ako si svjestan ili svjestan svoga grijeha, na licu mjesta zamoli gospodina za iskup, zamoli gospodina za oproštenje, pa uzeti gospodnju večeru, nego dozvoli da te zli prevari, pa a nisam dostojan. Pa ta priča nisam dostojan nas može udaliti od zajedništva sa gospodinom i uništiti cijeli smisao gospodnje večera. Dakle, ako možda i nismo do kraja to, ili imamo dojam da nismo do kraja to iskajali, nije grijeh ako uzmemo, jer odavde odlazimo sa spoznajom da je to problem kojega se moramo riješiti. Na nama je dakle da to do sljedećeg puta poravna. E sad gledajte, mi prakticiramo da to bude jedno mjesečno ili već. Neke zajednice, kao što su bratske, prakticiraju uzimanje gospodnje večere na svakom sastanku. Kod njih je jako interesantno to. Znači, sad sam shvatio da neke stvari ne valjaju, ok, uzeo sam gospodnju večeru, ja se jesam pokajao, ali nisam to raščistio do kraja. Do sljedećeg tjedna od mene se očekuje, ja smatram da go, Bog očekuje, ali ne samo čovjek, da to riješi. Ja od samog sebe očekujem da to riješi do sljedećeg puta, da dođu čistu zajedništvo sa gospodinom. Međutim, nije to nikakva posebna stvar, mi to radimo i onako. Ako ljubimo gospodina, pa mi to i rako radimo svaki dan. I dobro bi bilo inače ispitivati sebe, kako ono neki kažu svaku večer. Pa stani prije spavanja, pa napravi rezime dana, kako ti je prošao, vidi što si falio, gdje je bio grijeh, gdje je bila slabost. Pokaj se za to i sutra ćeš započeti dan sa mišlju, kako to ne ponoviti. Puno gore ignorirati, pa dani prolaze, a grijesi se gomilaju. Evo, to je
taj dio. U svakom slučaju, ono što vam želim reći da naglasak ovdje nije na zakonskom odricanju od prava sudjelovanja gospodnje večeri, nego stvar mora biti u želji našeg srca da Bogu ugodimo sa poslušnošću i sa vjerom, sa mjernošću. Dakle, ako bismo legalistički primijenili, onda bi promašili smisao gospodnje večeri. Neki toliko traže čistoću da ne znam ko bi dovolji. I još nešto. Gospodnja večera se ne može izjednačiti sa blagovanjem obične hrane. Ali kruh koji blagujemo i to vino koje pijemo su obični kruh i vino. Nema o njima ništa mistično. Ali to je svečani čin kroz koji nama bi to vino i taj kruh trebali značiti puno više. Oni jesu obično vino i obični kruh, ali za nas oni puno više. Zato što simboliziraju tijelo i krv Kristova. Znači, oni su tu kao svojevrsna zamjena koja nas povezuje sa stvarnošću Isusove žrtve. Nije smisao da mi obilježimo neki dan ili datum ili događaj, koliko je smisao da mi postane prisvijestimo sebi šta je Isus napravio za nas, da bi nas ta spoznaja držala učvršćena uz njega, da bi nas sprečavala da griješimo, da bi probudila našu savjest, da bi na kraju krajeva probudila našu zahvalnost i ljubav prema njemu. Znači, kad bi neko kruh i vino uzimao nehajno, kao što uzima bilo koju drugu hranu, to bi značilo ne imati poštovanje koje iskazujemo Bogu, jer to je svečani čin. Naravno, kruh i vino ne postaju stvarno krv, tijelo i krv Kristova, čak ni metaforički, ali ipak oni za nas predstavljaju sliku nebeske stvarnosti koja nas čisti i posvećuje. Ja tako vjerujem. Zato im trebamo pristupati sa svečanom ozbiljnošću, svjesni kako se time prisjećamo stvarne i ogromne žrtve koja je podnesena za nas. A tačnije, za mene, za tebe, njega, za svakog od nas. Ta žrtva je osobna. Osobna za mene, osobna za tebe. I ako je doživljavamo kao nešto opće, onda ne dira se. Ali za mene. Ali baš za Zora. Za mene. Ne za nekog drugog Zora. Ali za njega. Meni je to tako teško pojmiti u glavu da bi da je stvarno to Isus napravio. Za mene. To je ključ. I za kraj. Možda se pitate kakve veze ima gospodnja večera sa smrću i sa bolesti. Jer piše doslovno ovako. Zato su među vama mnogi slabi i bolesni i preminuše mnogi. Znači li to da će nas nedostojno uzimanje gospodnje večere ubiti? Neće. Nije smisao u tome. Nego bez posvećenja, bez odricanja od grijeha, u nama ostaje grijeh. A grijeh kad začme, donosi smrt. Zato nam pismo kaže, jer kad ne bismo sami sebe sudili, ne bismo bili suđeni. Gledajte, to ne znači da ćemo mi doći na neki prijevremeni sud na kojem će se raspravljati o nekim našim grijesima ili nedjeljima. Nego nam ukazuje kako će svi oni koji se ne odreknu grijeha, baštini plod grijeha smrti. Stoga je potrebno da svakome od nas, da se svakodnevno ispitujemo, kako bi na vrijeme prepoznali grijeh u svom životu, kako bi ga spriječili, ili ako smo ga već počinili, što se dešava, budimo realni, da se to grijeha odreknemo i da se za njega pokajemo pred Bogom. I sad ide ona rečenica, da li mi mislite. Ali kad nam sudi gospodin, kazni nas da ne budemo osuđeni sa svijetom. Moj biblijski tekst. Ja sam stao, pa šta to znači kad nam sudi gospodin? A nas kazni da ne budemo osuđeni sa svijetom. Pa ovo znači da će gospodin pustiti na nas trenutne posljedice naših grijeha. Ne bi li nas tako potakao na pokajanje, na promjenu. I nas može zadesiti slabost i nevolja, čak i bolest koja je posljedica naše grijeha ili je pripuštena radi naše grijeha na nas, a nije svrha da nas ubi, nego da nas urazumi. Kad ovo shvatimo, da zapravo shvatimo koliko je milost gospodinova ogromna nad nama. I koliko je važno da prisvijestimo tu predivnu žrtvu. Prestrašnu i predivnu žrtvu.
koji je napravio za nas. Evo, ja se nadam da se svi još damo razumjeti i da ćemo revno, da već revno ispitujemo svoje puteve u svjetlu Božje riječi, da bismo mogli dostojanstveno pristupiti ne samo gospodnje večer, nego i svakom danu koji imamo na ovoj zemlji, jer taj nam je dan darovan da u njemu živimo. Sad možemo blagovati gospodnju večeru. Ja bih vas sad pozvao ovako. Zastanimo malo u miru, u tišini. Pognimo glave. Razmislimo jesmo li čisti pred gospodinom. Ako nađete nešto što smatrate da vas smeta, da odjeljuje gospodina, sad je prilika da to donesete pred noge gospodnje i da se toga riješite, da možemo uzeti gospodinu večer. Gospodin Isus, one noći u kojoj je bio predan, uze kruh i zahvalivši razlomi ga i reče: ovo je tijelo moje za vas, ovo činite na moj spomen. Uzmite od kruha pa pričekajte, nemojte još jesti. Sve što vam bude. Ko će se pomoliti? Evo ja ću za kruh. Za tijelo, za kruh. Hvala te, gospodine. Hvala ti za zapovjed koju si nam dao i to u tako dramatičnom trenutku tvojeg života, kad je već bilo jasno da će se tvoja misija s kojom si došao, tvoj zadatak s kojim si došao na ovu zemlju, da će se izvršiti to na takav način da će tvoje tijelo biti slomljeno, izlomljeno zbog nas. Hvala ti i pomozi nam da stvarno s tim u vidu dostojno pristupimo toj trpezi na kojoj se nalazi kruh koji simbolizira taj tvoj čin. Hvala ti još jednom na svemu. Neka je blagoslovljeno tvoje sveto ime, neka je blagoslovljen ovaj kruh i uzmite i jedite. Tako uze i čašu po večeri, govoreći: ova je čaša novi savez u moje krvi.
ovo činite kada god pijete na moj spomen. Pomolimo se za vino koje simbolizira Kristovu krv. Za to vino ćemo podijeliti vino. Bože, hvala ti Bože. Hvala ti za tvoju krv koja se prolila za nas, Bože. Nije život, stvarno je to časni čin, Bože, koji ti učinio. Za nas, Bože, za nas grešnike, Oče nebeski, da bi mi mogli prijemiti novi uskrsli život, Bože sveti. Hvala ti što ulazimo savez s tobom, Oče Bože, po tvojoj krvi, tvojeg sina, Isusa Hrista, Bože sveti. Velika je to stvar, Oče nebeski, i mi te zato blagoslivljamo, Bože sveti, cijenimo to i sa zahvalnošću i šćašću želimo to blagovat, Bože sveti. I proslavlja tebe kroz to, Bože sveti. I tebe ono što si ti napravio za nas, Bože. Hvala ti, Bože. Sva slava tebi. Slava te. Molim te. U Isusa ovaj. Slava te. Uzmite i pijte. Dakle, slava, hvala i čast našem Isusu Hristu, Otcu nebeskom,